Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam ispred gradske organizacije Grada Zagreba, stranke Ivana Pernara. Ja sam Gordana Miškulin i trenutno sam na čelu ove prekrasne organizacije. Dakle, danas smo se našli baš ovdje kraj spomenika doktoru Franji Tuđmanu da još jednom ukažemo na pokušaj Milana Bandića, našeg strašnog gradonačelnika, koji evo ponovo troši novac iza naših leđa na spomenik domovini Republici Hrvatskoj. Svi smo mi svjesni te domovine, ali moramo biti prvenstveno svjesni da 37,5 milijuna kuna treba utrošiti na vodovod i kanalizaciju koju, nažalost, evo svjedoci smo, nema u gradu Zagrebu. Sljedeća stvar koja je izuzetno važna, koju bi htjeli napomenuti, a to je da grad Zagreb je osnivač mnogih škola, zdravstvenih ustanova, a pogotovo se moramo osvrnuti na hitnu Zagreb i vidjeli smo neki dan da je došlo do požara jedne hitne pomoći, što govori u kakvom stanju ti ljudi voze pacijente. Dakle, ovim putem bi čak rekli da bi bilo bolje da se tih 37,5 milijuna ne samo na vodu i kanalizaciju potrošilo, nego se moglo potrošiti na povećanje plaća zdravstvenih radnika, evo i učitelja, kako je on obećao, kojima je osnivač grad Zagreb. Dakle, niz je problema u gradu Zagrebu, ne samo devastacije zelene površine, nego sve ono što je potrebno ljudima svodi se na najmanju mjeru. Dakle, dječje igrališta se vrlo rijetko obnavljaju, a vidimo nakon ove kiše koja je pala da su ona poplavljena i da je došlo do ispiranja zemlje od mnogih, recimo, zemljanih površina i betoniranih staza. Tako da mi ukazujemo, evo baš na ovom mjestu, spomeniku prvom predsjedniku Republike Hrvatske, koji očito nije smatrao i mislio da će se događati ovo što se danas događa u Republici Hrvatskoj. Hvala, može kolega Pernar. Najljepši spomenik našoj domovini je Bandić mogao napraviti tako da je napravio za tih 37,5 milijuna kuna stanove za mlade obitelji i da im ih je poklonio. To bi bila trajna uspomena njima za njegovu ljubav prema domovini. Nažalost, od ovakve ljubavi koja se manifestira kroz spomenike nema društva neke velike koristi. Htio bih još napomenuti da je ovaj cijeli plato kod NSK gdje su stavili kip Franji Tuđmanu nema niti jednog jedinog stabla. Znači, ovo je doslovce gola površina pod suncem. Evo, ovo su sve izbetonirali, ali čak ni sa strane nema ničega osim trave, što znači da je potpuno neupotrebljiva u doba vrućine i od ovog blješćećeg sunca i ja sad ovdje jedva gledam. Žao mi je što su te glave, slikovito rečeno, došle iz kamenjara, ne zato jer osuđujem njihovo porijeklo, već zato jer ne mogu vidjeti da treba zazeleniti grad, da kad živimo okruženi betonom, da nam svako drvo puno znači. Oni su jednostavno samo betonaža i sjeća stabala i to se već ponovilo i tamo na trgu žrtava fašizma. Znači istu stvar, on je jednostavno dao posjeć svo zelenilo. Mislim da je to tragedija. Evo, ja bih se samo osvrnuo, svjedoci smo zadnje vrijeme kolapsa u prometu, pa bi jedan dio sredstava mogli preusmjeriti bar na sinhronizaciju semafora po gradu Zagrebu. Ceste su nam sve uže i uže, sve više i više vozila, tako da predlažem gradonačelniku jedan dio sredstava od spomenika preusmjeriti na sinhronizaciju semafora i poboljšanje prometa u gradu Zagrebu. Nadam se da će nas poslušati.